Jedno od najbesramnijih poglavlja u hrvatskoj politici i sudstvu slučaj Sauha. Hrvatska je spala na to da ugodnu i normalnu suradnju dogovaraju kradljivac Dnevnica, tvrdi Dorh i premijer. Ali od kako se Sauha, poput Tepiha pod Astro pred Plenkovićeve noge, što je još jedna Sauhina sramota, prvo je odbačena dopunjena optužnica, a onda je čitav predmet gurnut u mrak neke ladice. Dorhu više nije bitan Sauha. Zašto? Jer je hdz -o a će nas vuči za nos tlapnjama kako slučaj Sauha nema veze s politikom. Ima. Krađa dnevnica nema veze s politikom. Sve nakon što je krađa dnevnica otkrivena, jest politika. I sudske su odluke u režiji interesu politike. Zato se malo tko čudi tomu što represivni državni aparat isljeđuje i hapsi zbog verbalnog delikta. Koga se ne smije kritizirati? Plenkovića čije su manire sve više nalik onima bjeloruskog moćnika Lukašenka, a Hrvatska na dobrom putu da postane srednjoevropska Bjelorusija. U Hrvatskoj se pod izlikom uvođenja reda guše slobode. Napišete li nešto protiv Plenkovića, možete očekivati da će vam u noći ili rano ujutro po udbaškim metodama banuti na vrata policija. Više ne smijete čak ni citirati ono što u Plenkoviću govore građani ili ono što se objavljuje na društvenim mrežama. Ne smijete čak ni kritizirati rad policije o čemu se osvjedočila gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček. Sisačka je policija protiv Ikić-Baniček podnijela optužni prijedlog, a potom ga izazav, izazvavši konsternaciju dijela misleće javnosti povukla. Zašto je policija željela procesuirati gradonačelnicu? Zato što se usudila ustvrditi da policija svoj posao ne obavlja profesionalno. Kada su počeli hapsiti vulgarne prosjednike i Plenkovićeve kritičare, Facebookaše i blogere, pomislili su policajci zašto ne bismo i mi gradonačelnici začepili usta. Tako to rade u policijskim državama. Svaku kritiku vlasti tumači kao sigurnu, sigurnostnu prijetnju. Osim naravno kada prijete njihovi, oni bliski vlasti. Oni koji vlast podupiru prljavim novcem. Oni koji predsjednici priređuju rođendanske proslove. Takve priležni suci oslobađaju svake odgovornosti čak i kad šire mržnju prema osobama drugih nacionalnosti, ideologija te na njihovim glavama crtaju mete. Govorim naravno o mamiću koji je divljački izvrijeđao Željka Jovanovića i danas je taj isti mamić DORH nazvao gadovima i bandom. Prvo DORH pa tek onda novinare jer je DORH kao i sav pametan svijet zaključio da je Luka Modrić na svjedočenju u aferi teškoj stotinjak milijuna kuna lagao više puta. Modriću se izgleda i kad sumnjamo da laže, to ne bi smjelo reći, jer on zadivljuje na nogometnim terenima. Svaka čast, ali za to dobiva, kao što vidimo, stotine milijuna. Janicu Kostalić ne smijete verbalno napadati, ali je legitimno organizirati skup na kojem nekoliko tisuća desničarskih fanova divljački vrijeđa i prijeti Mirjani Rakić. Legitimno je, vidljivo je iz pojašnjenja prvog hrvatskog pendreka Božinovića, prijetiti gradonačelnici iz policije. Ne vidim da je netko napravio krimen. Nije to nikakva drama. Blagonaklonno će ministar prema policiji koja je s velikim zvonom propagira verbalni delikt. Slažem se ministre Božinoviću, nije to u Bjelorusiji nikakva drama. Nauče ljudi što se smije, a što se ne smije. Malo kome će u buduće pasti na pamet napisati ili glasno izreći da je represivni aparat dio korupcijske hobotnice. Pa je li dio hobotnice ili nije? Je. Da nije, ne bi Hrvatska bila najkorumpiranija država. Ili se više čak i ne smije spominjati ni činjenica da smo najkorumpiranija država u kojoj naravno Plenković i njegova stranka mogu kupovati zastupnike kao da su krumpiri. Vlas ne polaže nikome račune i zato njihov glasnović može vrijeđati tisuće mladih i one s filozofskog fakulteta i one koji su protiv obaveznog vojnog roka. Je li policija intervenirala zbog Glasnovićeva govora mržnje? Malo sutra. Jučer, na dan antifašizma, koji je za državni vrh, kao i za fašizmu naklonjenog Zlatka Hasanbegovića, beznačajan, dogodila se i jedna lijepa civilizacijska gesta. U Splitu su dan antifašizma zajedno obilježili veterani iz drugog svjetskog rata i domovinskog rata jer su kažu i partizani i branitelji bili pobjednici partizani i branitelji i jesu na istoj strani osim za fašiste hasanbegović bi ukinuo dan antifašizma kao državni blagdan zašto moderna hrvatska država nastala je isključivo na nacionalnoj volji našega naraštaja i pobjedi u domovinskom ratu među ostalim i nad duhovnim i stvarnim sljedbenicima egzekutora iz jazovke iskrivljuje ponovo povijest Hasanbegović. Bez Ustava iz 1974. ne bi bilo današnje Hrvatske, koja je sve samo nemoderna država. Oni koji su bacali ljude u Jazavku su zločinci i njima treba suditi. Ali sve one koji štuju Tita, a među njima je bio i Franjo Tuđman, okarakterizirati sljedbenicima egzekutora nije slijepilo već svjesno izrečena laž. A kad je povijest u pitanju, Hasan Begović neprestano obmanjuje kao što obmanjuje tvrdnjom da treba poništiti 22. lipnja kao državni blagdan jer je on razlog razdora u hrvatskom narodu. Obmanjuje da će se ukidanjem dana antifašista steći pretpostavka za istinsko nacionalno pomirenje, kao što udruga u ime obitelji obmanjuje da u Hrvatskoj raste ljevi komunistički ekstremizam. Zapravo to što su Hasanbegović i Markička poručili nisu obmane, već gluposti. Mogu ta gospoda i pametnije. I za kraj parafraza jednog negdašnjeg slogana. Nećemo hasu, hoćemo tita. Narod se pita. Biće i toga u Zagrebu. Vidimo se na jesem, ako me ne zabrane.